A šta da vam kažem, ne može se ništa sad ni reći kad čovjek u šoku. Ja sam, dok sam pročitao, došao sam da vidim šta je to. Ne rade normalni ljudi. To su ljudi koji ni sami sebi ne žele dobro. A kamo Split. Zna se šta je s moje za Split. I zna se šta je s moje ne samo za Split, nego i dalje. Međutim, eto, riješće se, brzo se interveniralo. Ovo će ga još više učvrstiti na ovom mjestu gdje jeste. Ne, nisam očekivao. Baš toliko drskost. Toliko bijedu. Nisam očekivao. I dobro je da je Tuđman tamo, dobro je da je Smoje ovdje. Ja sam bio nesretan isto kad su neki pokušavali za vašeg vrhovnog zapovjednika da isto tako neke stvari rade. Međutim, jedan i drugi su potrebni Splitu. Susjeda sam tu, ali čula sam na radiju, ostala sam konsternirana. Stvarno, nema riječi, ali i to je Split. Samo vjerujem da je to jedna velika, velika manjina. Tako da Ovoga što ljudi stoji iza osuđuju. ovoga? Šta stoji iza ovoga? Zakon koji je, može ovako, može onako, nije određen. Ovisi na koga se odnosi. I isto kao i za ustaške povike i slične stvari. Da se to u korijenu sasjeklo od samog početka pojavljivanja tog znakovlja, onda bi ljudi malo promislili hoće li vikati ili ne. Osim toga, treba educirati djecu. Ja uopće to ne razumijem, vjerujte mi, jer Smoje nije bio Jugoslaven, pa svi smo gledali Malo misto. Pa se sjećate one epizode Ponočka? Pa on je po onoj vlasti isto je kritizirao onu vlast, sve ono što ne valja kritizira, bez obzira na ideologiju. Ali i da je lijevi, zar je to zločin? Poljoprivredni tur. Pa niste vidjeli. Pa nisam tek sad, ma nije moguće. Ajte s nama pa ćete vidjeti. Bože mi oprosti. Evo. Sad čekaj Ante, dođi, hvala što. Ma ne možeš vjerovati. Znate šta treba napisati? Novi pravilnik u gradu. Ko ovo napravi najmanje godinu dana strogog zatvora i ovo sve plati. Jer on, ti ne znaš šta ti voli. Šta je to kultura? Šta je to balun? Šta je to? Ne znam, ne mogu vjerovati. Jednostavno razmišljam šta može biti osim revolta pojedinaca. Ali, sve ima mjere. Ali kad kažem, ponavljam, mi u Hrvatskoj imamo situaciju kakvu imamo. I nije ništa čudo da se ovako dešava. Zašto? Pa zato pogledajmo koliko mladi podlazi vani, pogledajmo u kakvom su statusu penzioneri, o njima niko niti ne priča, a najugroženiji su. Pogledajmo kakva su mogućnost da idemo naprijed. Osim turizma mi nemamo ništa. I to je deprimirajuće. Odraz ne davanje pravih informacija ljudima o pojedincima. Umjesto, mislim, lijepo što smo u Splitu digli u čast zahvalnosti njemu ovaj spomenik, a očito je da ima onih ljudi koji misle suprotno, jer zadnje vrijeme se priča da je on bio protiv one, protiv ove vlasti, bio on protiv svih vlasti, bio je za pravdu.